Krpelji mogu biti nosioci nekih uzročnika koji uzrokuju bolest u čovjeka. Najpoznatiji je virus koji uzrokuje upalu mozga i moždanih ovojnica. Nisu svi krpelji zaraženi tim virusom. U Hrvatskoj se načelno smatra da područja sjeverno od Save imaju krpelji koji su u većem postotku zaraženi s tim virusom. Naročito područja Međimurja, istočnih obronaka Sljemena, Kašina, Križevci, Zelina, Bjelovar, Čazma. Dakle, ako se boravi u tim područjima dosta u prirodi, potrebno je cijepiti se. Cijepiti se mogu djeca u dobi od navršenih 12 mjeseci, ne mogu se cijepiti osobe koje imaju izrazitu alergiju na bjelančevine jaja. Nekih posebnih nuspojava na to cjepivo nismo vidjeli. No krpelji mogu nositi još jednog uzročnika bolesti, bakteriju koja se zove Lyme borrelia. Nakon uboda krpelja može proći nekoliko dana i nekoliko tjedana. Na mjestu uboda se počne javljati crvenilo, koje se postupno širi, središte tog crvenila postaje blijedo, ta promjena poprima prstenasti oblik i to je znak da je došlo do infekcije tom bakterijom. Katkada se zna dogoditi da ta bakterija prodre i u krv i može stvarati ovakva žarišta u bilo kojem dijelu tijela, pa i u mozgu. To je situacija u kojoj je potrebno bolničko liječenje.